ali ipak nije moglo bez skandala, takozvanog Fritula skandala. Prlja iz leta tri sinoć je nakon poraza Hajduka na Twitteru objavio fotografiju Fritula uz tekst "Neka se momci naviknu" i krenuo je kaos. Ljubo Pavasović-Visković poručio mu je da ode na psihijatriju, Radio Imotski je demonstrativno prestao puštati Let 3, napali su ga da je riječki smrad koji se ruga djeci, da bi se Prlja na kraju svima ispričao. Možda vam nije jasno u čemu je stvar, pa će vam cijeli miriše na titulu, miriše na Fritulu slučaj objasniti Ricardo Stojkovski. Možda bi za Fritulu sve dao Petar Krašo, ali ne i Hajdukovi navijači. Jer ta slatka tradicionalna delicija danas je podigla buru i posvađala Hajdukovce i Let 3. Točnije, Hajdukovce i Prlju. No kako je sve počelo? Nakon poraza Hajduka u finalu juniorske lige prvaka, i to od 5-0, na Twitteru se javio Prlja s fotografijom Fritula i porukom "Neka se momci naviknu". Vjerojatno nije ni slutio da će jutro nakon toga to biti jedna od glavnih tema dana. Prvo su ga napali brojni twitteraši: "Rugaš se djeci, mama rodila morona, klošaru", svašta su mu pisali. Pazite, da je on kritizirao neku igru Hajduka, Rijeke, da je nešto rekao gdje su seniori i tako dalje, ali dirati se u djecu koji su napravili čudo. I sad se nađe neko iz tih redova kulturnjaka, to je ono što me najviše muči. Oni kao javni radnici, taj gospodin dotični, nikako nisu to smjeli napraviti. A zbog čega su se torcidaši toliko naljutili? Sve to nije počelo noćas, nego davnih dana kada bi riječki navijači Hajdukov poraz umjesto očekivane titule nazvali Fritulom. Cijelu povijest skandala objasnio nam je riječki novinar. Njen autor je novinar Slobodne Dalmacije koji je rekao u jednoj sezoni, mislim da je to bilo prije 10 godina, da igre Hajduka i njegovi uspjesi mirišu na titulu. Nažalost, kako je prošlo punih 20 godina kako Hajduk nije osvojio titulu, onda se to izvrnulo u situaciju da svake godine u kolovozu miriše na titulu, a nažalost da na kraju mogu osvojiti jednu Fritulu. Fritula je naljutila i odvjetnika koji sam za sebe kaže da je opsjednut s Hajdukom. Onog dana kada bilo kojem zagrebačkom ili riječkom djetetu poželim ništa loše, poslaću samog sebe u materinu, uzeti uputnicu i zatvoriti se u Vrapče na barem 5 godina. Juniorima vašeg kluba želim sve najbolje, vama da nastavite na psihijatriji stvarati sjajnu muziku. Ali nije Prlja naljutio samo Ljubu Pavasovića Viskovića, nego i Radio Imotski. Tako da ovako nešto... Mama kupila traktora. Ali ni jednu drugu pjesmu Leta 3 u njihovom eteru više nećete čuti. Prlja se odmah danas ispričao. Priznajem, pogriješio sam što sam se išao dirati u ono što nam je svima najdraže, a to su naša djeca. I beskreno mi je žao zbog toga, te ovim putem molim svih koje je povrijedila moja objava za oprost. Ja tu njegovu ispriku apsolutno ne prihvaćam, to da iskreno kažem. Ja mislim da bi se on tek otrijeznio da sutra u komentarima nastupa svoje klape na Eurosongu doživi nešto slično. Svi navijaju za Let 3 na Eurosongu, svi su navijali za biletiće, ali i od dvije senzacije uspjeli smo napraviti skandal. Činjenica da bi bilo jako lijepo da u ovom trenutku kad se Prlja ispričao i druga strana, dakle Hajduk, da li to Torcida ili uprava, nije važno, smogne snage i ispriča se Rijeci za monstruozne uvrede koje non stop odašilju prema nama. A je li Prlja naljutio ispričane? I treba li uopće postaviti to pitanje? Mislite da on i dalje dobrodošao? Pa ne bi mu baš preporučio da baš da će oda normalno Splitom, jel? Znate kao uvijek Splićane da se to pamti uvijek. A ljudi se zezaju cijeli život i šta sad? Nije, ja mislim da nije. Jel mi misle da on uopće mislio na Hajduku? Ma možda je mislio, ali čista zezancija. Za neke čista zezancija, za druge kultura otkazivanja. Jedno je sigurno, danas su za skandal titula Fritula čuli baš svi. Podršku Torcide za 2 tjedna na Eurosongu, Let 3, kako se čini, ne treba očekivati.